Draga djeca, dobar dan. Ja sam Anita i nalazimo se u prostoru Gradske knjižnice Zadar, koja će nam poslužiti kao naš biološki laboratorij. Sa današnjim pokusom izradit ćemo naš mini planet Zemlja, za čiju realizaciju nam je potrebno jedna veća ili manja staklenka, što već imate kod kuće, šljunak, pijesak, zemlja, neka žlica veličinom ovisna u posudi s kojom ćete raditi, neka biljčica za koju želite da raste u vašem planetu i voda. Najprije ćemo na dno postaviti šljunak. Zatim ćemo postaviti malo pijeska. Zatim ćemo dodati zemlju. I u to pripremljeno posadit ćemo našu biljčicu. Pretpostavljam da su mnogi od vas već prepoznali da je to jagoda. Biljka koja bi nam u ljeto mogla dati slatke plodove. Lagano ćemo je odvojiti od posude u kojoj je već zasađena. Pazite da pri tome ne bi ozlijedili korijen. I lagano ćemo je postaviti u udubljenje koju ćemo napraviti malo sa žlicom, malo sa prstima. Lagano ćemo utisnuti sve pazeći kako ne bi slučajno uštetili biljku, njen korijen, stabljiku i list. Evo, lijepo izgleda. Sada ćemo je malo zaliti. Ne previše. Kao kad kući pomažemo i zalijevamo cvijeće. Evo, to bi bilo dovoljno. Pokušat ćemo ovako posudom usmjeriti vodu neka dođe u sve dijelove. I zatvorit ćemo našu staklenku. Dobili smo naš mini planet. Što mislite? Možemo li ovu staklenku ostaviti stalno zatvorenu? To jest, trebamo li je otvarati i trebamo li cvijeće zalivati, a s time i našu biljku jagode? Odgovor na to pitanje možete pronaći ako jedno vrijeme promatrate što se u staklenci događa kada biljku ostavite na svjetlo mjesto, ali ne direktno na suncu. Nakon nekog vremena primijetit ćete kako voda lagano isparava iz zemlje, kako dolazi do nekih pojava koje ćete učiti u višim razredima prirode i društva, prirode i biologije i kako se voda lagano skuplja po stjenkama staklenke, pada u obliku kiše i na taj način ponovno zaljeva našu biljku. Znači, ova staklenka imitira naš planet Zemlju i mi više nemamo potrebe otvarati ovu staklenku i zaljevati biljku.
U višim razredima ćemo također naučiti da biljka sama proizvodi sebi hranu, proizvodi sebi plin kojeg udiše i vodom koju sama natapa zemlju okolo isparavanjem i na taj način imitira sve uvjete na našem planetu. Pokušajte ovo napraviti kod kuće. Vrlo je jednostavno. Draga djeca, nadam se da su vam se svidjeli pokusi koje smo radili. Nadam se da ste se zainteresirali za područje prirodoslovlja. I ako vas više zanima ovo područje, svakako pronađete u knjigama na dječjem odjelu Gradske knjižnice Zadar. Pozdrav!